Znate onu igru u dvorani u zatvorenom terenu s malom brzom lopticom i dva igrača munjevitih pokreta i udaraca o zid, u kojem jedva stignete vidjeti kuda loptica leti, a igrači su u 10 minuta mokri kao da rone? To je skvoš. Skvoš je jedan od najbržih i najnapornijih sportova koji svojim karakteristikama privlači sve više i više poklonika svih generacija. Kao sport definiran je još 1907. godine i do danas se proširio u više od 180 zemalja. Prepoznat je od strane Međunarodnog olimpijskog odbora i u konkurenciji je za sportove za uključenje u olimpijski program. Igra se na terenu ograđenom s 4 zida, od kojih je stražnji stakleni, s 2 igrača koji naizmjenično udaraju lopticu, malenu, tvrdu, iznimno brzu lopticu. Izuzetno je popularan zbog te dinamične, žestoke i eksplozivne igre. Za oko 45 minuta igrači skvoša pretrče otprilike 5 km. Stručnjaci tvrde da je i samo 15 minuta igranja jednako 1 satu trčanja. U 30 minuta igre može se zagorjeti do 500 kalorija, što je izuzetno puno u odnosu na druge aerobne dvoranske sportove. Poboljšava kondiciju, brzinu i koordinaciju. Posebno ga vole i poslovni ljudi radi suzbijanja svakodnevnog stresa. Potiče druženja i poznanstva, a uči se jednostavno. I u Hrvatskoj skvoš ima svoje ljubitelje, poklonike, igrače i trenere. Hrvatski skvoš savez osnovan je početkom 2000. godine u Zagrebu. Punopravni je član Hrvatskog olimpijskog odbora, Europske skvoš federacije i pridruženi član Svjetske skvoš federacije. A na juniorskom državnom prvenstvu u Zagrebu u skvošu na Zagrebačkoj Zavrtnici zatekli smo predsjednika Hrvatskog skvoš saveza Vedrana Režića. Današnje vrijeme malo je teže privući djecu na sport, posebno na jedan sport koji nije puno u medijima, nije puno na televiziji, na radiju i tako dalje. Ali eto, ovi dečki koji su ovdje, oni već treniraju duži niz godina i postižu zavidne rezultate. Znači, trud nakon nekoliko godina rada sa trenerima, treniranja, putovanja na turnire donio je svoje rezultate. U svemu tome moram naglasiti da imamo veliku potporu Hrvatskog olimpijskog odbora i Zagrebačkog športskog saveza, bez kojih se ovi rezultati ne bi mogli ostvariti. Tako evo danas u kategoriji do 15 godina gdje je prvo mjesto osvojio Roko Vončina. On je trenutno na europskoj ljestvici zauzima 2. mjesto, što smatram da je po današnjim svjetskim standardima rada, sporta i svega ostalog izuzetno jedan veliki rezultat. Naravno uz pomoć trenera, uz pomoć roditelja koji stoje iza svega toga i svakako Skvoš Towera i, kao što sam rekao, Zagrebačkog športskog saveza i Hrvatskog olimpijskog odbora. Skvoš je jedan poseban sport, ja bih rekla. Vidim da je to jedna poseban svijet u svijetu sporta, ako mogu tako reći. Pa ja bih rekao da skvoš igraju pametni ljudi, da se drugi ne naljute, ali to volimo tako reći. U skvošu je potrebno puno razmišljati, potrebno je nadmudriti protivnika. Mali problem kod nas je što nema puno skvoš terena, dakle nismo toliko rašireni. U Zagrebu imamo 4 lokacije na kojima se igra, najviše ovdje na Zavrtnici gdje se i sustavno radi. Dakle, problem je taj što nema puno terena pa nije toliko raširen. Danas ako vi gledate skvoš u Engleskoj, u Egiptu, u Češkoj gdje ima jako puno terena, Amerika, Australija gdje se skvoš igra. Duboko se nadam da će 2020. godine skvoš postati olimpijski sport. Zato što u skvošu mi imamo natjecanja i svjetske igre, igre Commonwealtha, panameričke igre, znači skvoš postoji, igra se na svih 5 kontinenata, na svim je natjecanjima, samo još nije na olimpijskim igrama. Ja duboko vjerujem da ćemo, 2020. da će skvoš postati i olimpijski sport. Gdje se recimo djeca i roditelji čija djeca žele trenirati mogu javiti u Zagrebu, recimo primjerice? Mogu se svakako javiti na Zavrtnicu. Svake godine organiziramo za vrijeme praznika, kako proljetnih, zimskih, ljetnih, besplatne skvoš kampove. Ove proljetne praznike organiziramo za djecu srednjih škola, ali svi oni koji se žele baviti ovim sportom, žele ga probati, mogu doći na Zavrtnicu, mogu se raspitati, reći ćemo im kad su termini i mogu probati igrati. Dakle, to je jedan novi sport koji je dosta zanimljiv, razvija motoriku i sve ostalo što da tako kažem ide uz to, znači i mogu se onda uključiti ovdje na naše juniorske turnire, naši juniori putuju dosta u regiji, imat će jedno lijepo iskustvo. Da. I moramo još nešto najaviti, naime za 2 tjedna otprilike, opet na Zavrtnici ovdje se nešto događa, naši slušatelji recimo ako ih zanima mogu doći i vidjeti kako je to. Svakako, evo ponosni smo što ove 2013. godine
prvi puta Hrvatski skvoš savez i Zagrebački skvoš savez organiziraju otvoreno prvenstvo Hrvatske za juniore. To je turnir koji je u sustavu natjecanja Europske skvoš federacije i takvih turnira prilike ima oko 20 tijekom godine, na kojem juniori putuju, odlaze i sakupljaju bodove. Znači kad se natječu na svakom tom turniru, određenoj poziciji koju osvajaju i bodove i onda se slaže ta europska ljestvica. S time da bih htio naglasiti da na ovakve turnire dosta dolaze i djeca sa drugih kontinenata, ne samo iz Europe, jer svjetske ljestvice generalno nema, nego se boduje ova europska ljestvica, tako da mi na ovim turnirima imamo jako puno Egipćana. U Egiptu se igra skvoš jako, jako dobro. Svjetski prvak u muškoj konkurenciji dolazi iz Egipta, zato što je Egipat engleska kolonija i tamo su bili tereni i tako je to jednostavno se sport razvio. Evo, možemo reći da je naš Roko Vončina koji je prije 2 tjedna osvojio otvoreno prvenstvo Njemačke u kategoriji do 13 godina, pobjedio Egipćanina u samom finalu, što smatram izuzetnim rezultatom. Nemamo puno juniora u sportu na tako dobrim pozicijama, sa tako dobrim rezultatima, kažem, kao što je skvoš. Tako da, ali još jednom napominjem da Roko Vončina kao najbolji junior je u programu Hrvatskog olimpijskog odbora perspektivnih sportaša i ovim putem bi se još jednom htio zahvaliti gospodinu Mateši koji je na čelu olimpijskog odbora, koji je prepoznao i podržao Roka i ostale juniore. 12-godišnjak Roko Vončina u Njemačkoj je na otvorenom državnom prvenstvu osvojio prvo mjesto u kategoriji do 15 godina, a u kategoriji do 17 godina drugo mjesto. To je bilo prvenstvo Njemačke, to je bio jedan od najjačih turnira tokom godine. Koliko si tamo mečeva igrao ukupno? 4 meče sam. I u svima si pobjedio? Kako si se poslije osjećao primajući pehar? Pa osjećao sam se stvarno super. Svi smo bili zadovoljni i sve. I koliko treniraš dnevno, tjedno? Pa tjedno treniram 6 do 7 puta i dnevno oko sat i pol vremena. Gledala sam te kako igraš i strašno grizeš. I veliki si borac. Mislim, motiv mi je da sam, znači, poslije meča svakog što pobjedim, se osjećam dobro. Evo i danas imaš 2 pehara u ruci. Pa da, ovo finale što sam dobio, to je super osjećaj, a finale koji sam izgubio, ne, to ne. Evo, za 2-3 tjedna opet novo prvenstvo. Da, to je prvenstvo Hrvatske, to je ovo prva godina da se to igra. To je jedan najslabijih turnira u godini, ali tu je pa ćemo ići na njega. I tu ćeš opet biti prvi, naravno. Da. Martin Kegel, 15-godišnjak, osvojio je prvenstvo države u kategoriji do 17 godina. Što je njega privuklo skvošu? Znači, u skvošu je posebno to što je jedinstven, što ne igra puno igrača, što svi koji igraju ne igraju zbog toga da bi osvojili puno novaca, nego zbog svoje volje, zbog toga što na skvošu svako zna svakoga, svi su dobri sa svime, svaki dan dolaze novi seniori, ali nažalost nemamo puno juniora. Treninzi izgledaju jako iscrpljujuće. Pa da, zbog toga što je cijelo vrijeme si u pokretu, nema nekog velikog poziranja. Trener ti cijelo vrijeme daje nove vježbe i nemaš puno vremena za odmor. Kao na primjer nogomet, dok je lopta u napadu, ti u obrani čekaš dok on nešto ne napravi. Na juniorskom državnom prvenstvu zatekli smo i ministra gospodarstva, Ivana Vrdoljaka, ljubitelja skvoša. Kakva je dakle veza gospodarstva i skvoša? Dugogodišnja veza. Prvo je bila rekreativno bavljenje, naravno, za vrijeme studija i mog boravka u Osijeku, a sada mi je želja u biti da malo pratim ove dečke i cure koji su u razvoju i da taj sport malo možda populariziramo u Hrvatskoj i dignemo na neke više razine. Pa eto, tu sam da koliko mogu u onim okvirima koji se danas može pomoći jednom vrlo korisnom i pametnom sportu, posebno za mlađe generacije. A onda malo, eto, ako Bog da je odigram u Zagrebu, to je neki sport koji u nekom vrlo kratkom vremenu ti omogući veliko trošenje, da tako kažem. Brzo se čovjek izmori. I onda mislim da ću sve češće igrati skvoš. A kakav je to zapravo sport, skvoš, rekla nam je i najmlađa skvošerica, 8-godišnja Franka Vidović. Pa volim skvoš zato što ima veze s brzinom, snagom, ali jedno mi se ne sviđa što si nakon toga užasno znojan.
Dakle, ako želite naučiti osnove skvoša ili upisati vaše dijete na treninge, a ne znate postoje li u vašem mjestu skvoš treneri, na stranicama Hrvatskog skvoš saveza naći ćete informacije koje trebate. Dakle,